Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo pričati o jednoj dionici koja je obilježila proteklih tjedan dana. Rade se o dionici kompanije koja se zove Kodak. Malo ćemo detaljnije proći kroz cijelu tu priču. Prije nego što krenemo, lajkajte video, Pretplatite se na kanal ako već niste, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama pojedinih dionica, burzi, ekonomiji i sličnim temama, pa ako vas tako nešto interesira, imate link u opisu ovog videa. Dakle, Kodak, jedna kompanija za koju smo možda mislili da više ni ne postoji, dosta ljudi, pogotovo novih generacija ni ne zna za nju. U biti što se dogodilo, dobili su 765 milijuna kredita, odnosno zajma od države, da bi počeli proizvoditi kemikalije koje se koriste kao sirovina za proizvodnju lijekova. Oni bi u sklopu postojeće kompanije stvorili novi segment poslovanja, nazvali bi ga Kodak Pharmaceuticals, i sada bi počeli raditi i na tom području. Zašto je cijela ta priča čudna od samog početka? Pa evo prvo zato što je Kodak poznat po stvarima proizvodima kao što je ovaj. To su filmovi koji su se koristili za stare fotoaparate kako je većina danas. Ni ne zna da su ikada postoje, ali evo kao što je ovaj na slici, znači umetnete film unutra, pa onda slikate i onda idete na razvijanje tog filma i onda se printaju fotografije u papirnatom obliku. Zaboravili smo da tako što uopće više postoji i to je Kodak kao kompanija, ukratko. Osim toga bave se još nekakvim sličnim uh, proizvodima i uslugama vezanim uh, uz printanje, uz 3D tehnologije, uz određene stvari vezane uz softvere, ali to je sve nešto vezano uz fotografiju i nema apsolutno nikakve veze ni sa farmaceutskom industrijom, ni sa proizvodnjom takvih uh, sirovina. Znači, otkud je sada došao taj zajam, odnosno kredit, od američke vlade stvarno ostaje uh, pod jednim velom tajne što su oni tu zapravo napravili otkud sad njima pola milijarde dolara tog kredita ako, ako im je prihod go, na godišnjoj razini bio oko jedne milijarde što će oni sad napraviti s tim novcem što planiraju u budućnosti što vlada smatra da oni sa, svojom sadašnji, sa svojim sadašnjim znanjem mogu proizvesti stvarno nije mi jasno. Vidimo i kako se kretao graf dionice. Prvo je proteklih mjeseci, možemo čak reći dulje godinama, dionica bila otprilike na nekih 2 dolara. Nije se nigdje pomaknula, 2-3 dolara, 4, ovisno kako kada. I onda u samo par dana dionica je čak došla do 60 dolara. A koji je razlog toga? Zato što su dobili kredit. Pazite, oni ništa još nisu počeli proizvoditi, ništa nisu dodatno stvorili. Oni su dobili kredit i cijena dionice je sa 3 dolara skočila na 60. Ali međutim, u međuvremenu dogodilo se to da je puno ljudi naravno ušlo u tu dionicu, većina njih kada je bilo prekasno i onda su počeli naglo prodavati dionice i tako se u svega nekoliko dana sa 60 dolara. Cijena spustila na 30 idući dan, pa na 20, pa evo na 16. I u trenutku snimanja ovog videa bila je oko 14 dolara. I kako stvari e, izgledaju, nastavit će se cijena spuštati prema dolje i ko zna možda se vrati opet na 3 dolara tamo gdje je i bila na početku. Budući da ponavljam, kompanija još nije ništa napravila oni su samo dobili novac i još jedna stvar koja je tu sumnjiva e, dogodile su se nekakve čudne stvari vezano uz kupnju njihovih e, dionica neposredno prije objave ovog e, ove vijesti i sada SEC odnosno Securities and Exchange Commission u biti regulator iz SAD-a koji nadzire cijelo to tržište kapitala sada promatra tu cijelu situaciju i gleda što se tu zapravo dogodilo. Budući da su im 27.7. dan prije nego što su sklopili taj dogovor, dionice skočile čak 25% što je bilo puno drugačije od onoga što se viđalo danima prije toga. Znači da je netko proširio te informacije i da su one došle do određenih grupa dioničara. To su vjerojatno bili neki e, veći fondovi koji su uložili velike novce i na taj način pokrenuli takav rast cijene. Oni se to naravno ispričavaju, govore da nitko iz Kodaka to e, nije proširio, da ne znaju od to dolazi, da će surađivati s vlastima i tako dalje. Klasična priča. I ono što je još zanimljivo, u cijelu priču su se uključili naravno i dioničari, odnosno ulagači koji ulažu preko Robin Hooda, koji su ovako dosta često predmet napada, upravo zbog takvih stvari kao što su i sada napravili. Masovno su počeli kupovati dionicu. Dionica je u jednom trenutku bila broj jedan po popularnosti na Robin Hoodu. Pazite, dionica kompanije koja se zove Kodak. Ja sam siguran da 90% njih prije nikad nije čulo za tu kompaniju. Sigurno nisu pogledali ni financije, ni o čemu se tu zapravo radi, nego su samo kupovali, slijedili su, slijedili su druge ulagače, ulagali su dalje i u samo 24 sata preko 60.000 korisnika je postalo vlasnikom jedne barem dionice Kodaka i to u trenutku kad je dionica zabilježila najveći rast. Znači kupili su u najgorem mogućem trenutku. Ovo je graf koji pokazuje kako je Rekla ta popularnost dionice Kodaka. Ovom rozom linijom označena je cijena dionice, a zelenom je označen broj korisnika koji drže dionicu. I sada možete ovdje vidjeti korelaciju između cijene i broja korisnika. Gotovo da se identično prate kako je narasla cijena, tako je narastao i broj korisnika. I evo sada kada je počela padate cijena, padao je drastično i broj vlasnika te dionice. Sa 130.000 koliko ih je bilo na vrhuncu, sada smo došli na nekakvih 95 tisuća. I što su ti ljudi zapravo napravili? Kupili su, najvjerojatnije, pretpostavljam, onda kada je bilo najgore i sada prodaju moguće ili na nuli ili su u minusu. Ovo je samo jedna pouka da ne ulažete u takve kompanije jer ovo je od početka bilo jako čudno ništa nismo praktički doznali iz tog dogovora osim da će dobiti 700 milijuna dolara da pokrenu proizvodnju sirovina za proizvodnju lijekova ali što će sada biti od toga kada će oni to početi koliko će novca to njima donijeti kroz koji period ništa od toga nismo znali ali evo Robinhood ulagači su bili tu prvi i odmah su uletjeli e, u ovu priliku, vidimo kako im se sad to vraća, dionica je potonula i vraća se na realnu razinu tamo gdje treba biti. P.E. ratio je trenutno 208, pazite, za kodak. To je kompanija koja ne raste. Nije to Amazon, nije to Apple, Facebook, Microsoft, ne znam. To je kodak koji ima potencijal da možda u budućnosti nešto napravi, ali niko ne zna o kojem će se zapravo to iznosu uraditi, koliko će oni prihode ostvariti i koliko će dobiti na kraju od toga svega imati. Kad pogledamo financije, od 2016. pa do sada, oni imaju samo stabilan pad prihoda. Dakle, ponavljam, pad. Vidite i ovdje desno na ovom malom grafu kako su njihovi prihodi padali sa 1,6 milijardi na 1,4, 1,3 pa na 1,2. U biti jedan stabilan opadajući biznis koji je praktički bio pred bankrotom. Dobili su nakon toga kredit od vlade od 700 miliona dolara da nešto naprave što će ih možda spasiti u budućnosti. Ali evo, ponavljam još jednom, kad vidite ovakve stvari da Cijena dionice u jednom danu naraste 300%, pa nemojte to kupovati jer vidjet ćete u 99% slučajeva kao što se i sada dogodilo kod hodaka, u narednim danima pada će cijena i vratit će se tamo gdje je prije bila budući da će biti dosta onih koji će kupiti na vrhu kada je cijena najviša i čim počne padati oni shvate da su u minusu, odmah će i oni početi prodavati, to će uzrokovati da cijena nastavi i dalje padati i u biti od toga svega neće biti ništa, većina ulagača će od toga zapravo samo izgubiti novac. Evo, nadam se da sam vam ovim videom pomogao, lajkajte ga, pretplatite se na kanal, pridružite nam se u chatu ako hoćete, hvala vam i vidimo se u idućem videu.